Juniorinke nakon zimske pauze ponovno su se okupili na pripreme za drugi dio sezone. Za prvog protivnika odabrana je momčad Kustošije, a igrale su se tri utakmice u trajanju od pola sata. Dobro, prva utakmica u Zaprešiću protiv Kustošije. Da, evo, nakon tri tjedna ovoga, okupili smo se ponovo ovoga sa pripremama. Evo, prošao je prvi tjedan priprema, odigrali smo danas i prvu utakmicu protiv Kustošije. Plan je bio da se igra 3x30, dva poluvremena su odigrali juniori 2004. godište i treće upravo sad igraju mlađi. Imamo 6 tjedana priprema, od toga ćemo 5-6 dana provesti u Zadru, gdje ćemo odigrati dve prijateljske utakmice i sve zajedno ćemo imati u pripremama 8 prijateljskih utakmica. Tijekom pauze uvelike se radilo na ojačavanju kadra, kako bi se popunile praznine i pojačala konkurencija na nekim pozicijama koje su do sada bile prilično tanke. Bio je jedan odlazak, otišao je Regović, nije bio toliko standardno, vratio se vjerojatno u Samobor, a dobili smo za sada 3 igrača i od toga još 4 igrača imamo na probi, gdje ja mislim da ćemo probati od tih 4 trojicu ovoga ostaviti. Da pojačamo ono što ja govorim cijelu jesen, da pojačamo konkurenciju, a samim time da pojačamo i kvalitetu same ekipe. Neke znamo od prije, neki su naši bivši igrači koji su bili u drugim klubima pa smo ih uspjeli ovoga vratiti. Imamo dva igrača sa strane, jedan je Amerikanac, drugi je Švicarac, to je Hrvati Švicarske, i ja vjerujem da će oni dignuti ovoga kvalitetu naše ekipe. Na ovim pripremama trener Gonđić se nada dodatnom konsolidiranju momčadi koje je trebalo tijekom jesenskog prvenstva nekoliko kola da bi se uopće posložila. Pa pritisak je uvijek, od prvog kola je pritisak u nogama, mislim nažalost, pritisak je stalno ovoga. Da, činjenica je da smo se okupili kako smo se okupili zbog svih tih situacija koja se dešavala sa Interom u 8. mjesecu i krenuli smo, ajmo reći, na kraju iz brda s dola, uspjeli smo se konsolidirati nakon 6-7 kola i takvi su i rezultati bili. Poslije smo skupili malo više bodova. Činjenica je da nas očekuje grčevita borba za opstanak, ali ja vjerujem da će to biti sve u redu. Inker se trenutačno nakon 16 odigranih utakmica nalazi na pretposljednjem mjestu, te je važno što prije skupiti dovoljno bodova za izlaz iz zone ispadanja. Pa da, mislim da ne treba gledati ko Mladoš Dralovi, treba gledati utakmicu po utakmicu, treba gledati da nam ta utakmica nosi 3 boda koja nam mogu olakšati ovoga, znači, daljni nastavak prvenstva. Imamo, ajmo reći, dobar raspored, imamo 5-6 protivnika u Zaprešiću s kojim di trebamo tražiti bodove i vjerujem da će ovo, kako sam rekao, sve biti u redu. Moj cilj bi bio, recimo, što prije uzeti toliko bodova da imamo neki mir, jel? Da nismo u stresu do zadnja 2-3 kola, ja vjerujem da će se to desiti. Prvu službenu utakmicu, odnosno 17. kolo prve nogometne lige juniora, Inker igra na domaćem terenu 18. veljače protiv Mladosti Ždralovi.